Bok! Dobrodošli u 5 vježbi za 5 minuta koje možeš raditi svaki dan. I da, sigurne su za trudnice. Prva vježba, raširimo noge u slovo V, primimo palčeve ili potkoljenice. Udahom otvorimo prsa, pogledamo prema gore, izdahom pustimo tijelo prema prostirci. Ponovi ovo 8 puta uz dah. Druga vježba. Udahom ćemo doći naprijed u up dog, izdahom nazad u pozu djeteta. Kao i u prvoj vježbi ponovi ovo 8 puta uz dizanje. Treća vježba. Na koljenima smo i pružena je noga u stranu. Rotiramo torzo na izdah u jednu stranu, a na udah u centar. Izdahom u drugu stranu i vraćamo u centar. Naravno, ne zaboravi napraviti sve na drugu nogu. Iduća vježba kreće iz down doga. Udahom spuštamo koljena malo od prostirke, izdahom vraćamo u down dog. Ponovit ćeš i ovo 8 puta. I zadnja vježba, svima najdraža, šavasana. Legni se na leđa i opusti. A ako si u drugom ili trećem tromjesečju trudnoće, okrenut ćeš se na bok, ruke staviti ispod glave za podršku i tu prodisati. I to je to. Isprobaj i javi mi kako je bilo.